Dobar večer, poštovani gledatelji, pratite vijesti Mreže TV. Aktualni sat sjednice Gradske skupštine grada Zagreba počeo je žestokim obračunom nestranačkog zastupnika Ivice Lovrića i gradonačelnika Tomislava Tomaševića oko izvješća o nadzoru u bolnici Sveti Duh. Točka koja je izazvala dosta bure je i prijedlog promjene poslovnika skupštine. Sjednica Skupštine grada Zagreba 24. po redu nije ni započela, a predstavnik kluba zastupnika Mosta Trpimir Goluža odmah je zatražio stanku. Na toga je zasigurno potakla točka koja se našla na dnevnom redu, odnosi se na prijedlog promjene poslovnika Skupštine. Predsjednik Gradske skupštine Joško Klisović izjavio kako je cilj najavljenih izmjena poslovnika Gradske skupštine učiniti rad dinamičnijim, a stanke koristiti za konzultacije unutar klubova oko točaka dnevnog reda. No oporba je složna u jednom, a to je da promjenom poslovnika gradonačelnik želi uništiti demokraciju. Je li to vrhunac licemjerstva? Kako to drugačije nazvati? Klub Mosta u Gradskoj skupštini neće nikad pristati da Gradska skupština bude puki mehanizam za dizanje ruku i izglasavanje prijedloga gradonačelnika grada Zagreba. Umjesto rada i truda idemo na loto, živjeli genijalno, bolje ideje se vjerojatno nisu mogli sjetiti i moram im čestitati na toj inovativnosti. Kao i svakog puta, i ova sjednica započela aktualnim satom, a dovela je i do žustre rasprave zastupnika Ivice Lovrića i gradonačelnika Tomaševića oko izvješća o nadzoru u kliničkoj bolnici Sveti Duh. Budući da je nadzor u KB Sveti Duh početkom siječnja završen, da je izvješće završeno, međutim, pročelnica Badovinac ga drži u ladici. Zašto? Da barem znate kako se zove pročelnica. Znači, pročelnica kontrolnog ureda se ne zove pročelnica Badovinac. Ne znam otkud vam uopće to, jel ste pomiješali sa MSU-om ili nemam pojma čime. Nego se zove pročelnica Marelja. Vera Marelja. Ali toliko o vašoj pripremljenosti, toliko o vašoj uopće upućenosti, toliko o tome da ste vi sigurni da postoji izvješće. Znači, kao što je odgovoreno na vaše pitanje, izvješće još nije izrađeno. Dosta se tim riječima. Rating agencija povećala je izglede grada Zagreba sa stabilnih na pozitivne, a gradonačelnik je i to prokomentirao. Suficit znači da mi možemo manje kasniti u plaćanjima našim ustanovama i dobavljačima. Jer ovih 1.400.000.000 kuna deficita koje je potrošeno prije nas se prelo u kašnjenje u plaćanjima. Kako mi ostvarujemo suficite, tako mi manje možemo kasniti. I zbog toga sve kreditne rating agencije, od kad smo došli na vlast, nam stalno povećavaju kreditni rejting i gradu Zagrebu i holdingu. I ova će sjednica po svemu sudeći trajati dugo u noć. A prije sjednice Hrvatska udruga roditelja odgojitelja postavila je ispred zgrade Gradske skupštine 1000 dječjih cipelica, čime su željeli skrenuti pozornost na, kako kažu, kaos koji prijeti zbog ukidanja mjere roditelj odgojitelj. 1000 dječjih cipelica ispred zgrade Gradske skupštine za 1000 djece, roditelja odgojitelja, za koje se mjera ukida. Mjesta u vrtićima fali, a sada iz mjere izlaze roditelji koji imaju oko 3000 djece vrtićke dobi. Gradonačelnik Tomašević najavljuje gradnju novih vrtića, no predstavnici udruga i gradska oporba oko toga su skeptični, pa su mirnim prosvjedom gradonačelniku poručili. Okupili smo se ovdje da ukažemo na kaos koji će nastati na upisima u vrtiće koji natječaju u 5. mjesecu, a sve uslijed ukidanja zagrebačke demografske mjere roditelj odgojitelj. Ove šlapice simboliziraju brojku neupisane djece. Tu ih ima oko 1000, 10 puta više. Pretpostavljamo da će biti neupisanih uslijed ukidanja mjere roditelj odgojitelj, a sva djeca neće moći biti upisana. Iz udruge predlažu uvođenje naknade od 150 eura za svako neupisano dijete, kako bi se roditeljima olakšao pronalazak alternativnih rješenja za čuvanje djece. Kompenzacijska mjera vrtići ne postoji. Grad Zagreb obećao roditeljima, javnosti, na sudu da će graditi vrtiće, do dan danas nije izgrađen niti jedan. Grad Zagreb nije osigurao niti jedno dodatno novo slobodno vrtićko mjesto. Vrtića treba odmah, a ne kroz 2 godine. Povećan broj zahtjeva rezultirat će i povećanjem broja neupisane djece. Prošle godine ih ostalo 4000 neupisanih. I gradska oporba stala je uz njih. Smatramo da je ovaj prijedlog roditelja, odgojitelja posve realan, da je ostvariv i klub Mosta u Gradskoj skupštini će
snažno podržati ovaj prijedlog. Gradonačelnik je svim roditeljima grada Zagreba, ali i roditeljima odgojiteljima obećao. Naša poruka roditeljima je da ćemo mi nakon 20 godina, što je ostajalo jako puno djece neupisano u gradskim dječjim vrtićima, taj problem konačno jedno za svakda riješiti. Jer ćemo izgraditi najveći broj vrtića u povijesti grada Zagreba u jako kratkom vremenu. To je moja poruka roditeljima. Nama je cilj univerzalno dostupni znači odgoj za predškolsku djecu. Jer je to nešto što je apsolutni standard u svim drugim europskim gradovima. I novac od 500 milijuna kuna koji je sada išao na mjeru roditelj-odgojitelj, kako se ta mjera smanjuje što se tiče naknada, možemo lagano usmjeravati u izgradnju novih dječjih vrtića. Predstavnici Hrvatske udruge roditelja odgojitelja su najavili kako će uskoro predati svoju ustavnu tužbu protiv presude kojom je Visoki ustavni sud ocijenio zakonitim odluku o ukidanju mjere roditelj odgojitelj. Kakav će biti rasplet, preostaje nam vidjeti. Istodobno s provedbom radova obnove, Sisačka opća bolnica dr. Ivo Pedišić sustavno ulaže u modernizaciju opreme i proširenja usluga pacijentima. Tako bolnica u Sisku već neko vrijeme nudi pacijentima uslugu snimanja čeljusti ortopanom i suvremene metode 3D snimanja. Prije nabave novog uređaja i uvođenja usluge snimanja čeljusti ortopanom, pacijenti su ju mogli obaviti samo u Domu zdravlja Sisak ili kod privatnika uz plaćanje. No već neko vrijeme ovu uslugu pacijenti sada mogu napraviti u Sisačkoj bolnici na odjelu radiologije uz izdanu e-uputnicu i bez prethodne narudžbe. Naša bolnica je veliko gradilište, ali osim što gradimo, želimo da se ova bolnica dalje razvija i upravo zato smo nabavili ovaj uređaj vrijedan oko 30.000 eura. Dobili smo ga uz pomoć županije i naravno uz pomoć naših donatora, tako da se nadam da će dijagnostička obrada bolesnika kojima potreban oralni kirurg, stomatolog i otorinolaringolog itekako značajno podići kvaliteta. Također dostupna je i usluga snimanja CBCT-om, što je napredna tehnika snimanja namijenjena za dijagnostiku i planiranje zahvata u području čeljusti, zuba i sinusa. CBCT uređaj kao dio moderne 3D dijagnostike u terapijama što se tiče nekakve oralne kirurgije, znači kostiju čeljusti, je iznimno važna za našu ambulantu, za oralnu kirušku ambulantu u dijagnostici prvenstveno nekakvih patoloških prozračnosti čeljusti, zatim u prilikom planiranja oralno kiruških zahvata kod retiniranih zubi, najčešće očnjaka odnosno umnjaka i na kraju prilikom planiranja ugradnje dentalnih implantata, to jest u dentalnoj implantologiji. Ono što bih voljela napomenuti da je taj uređaj u našoj bolnici unatrag godinu i pol i iznimno je važno što je postao dostupan populaciji Sisačko-moslavačke županije iz razloga što smo prije naše pacijente za takvu dijagnostiku morali upućivati u okolne županije, najčešće grad Zagreb. A kad se uopće počela koristiti ta 3D dijagnostika, ona je bila dostupna samo u privatnim rengen centrima, nažalost ne preko uputnice, dok je u našoj ustanovi sad dostupna i na uputnicu. Uputnicu i bez naručivanja, koliko vidim. Tako je. Znači što se tiče CBCT-a, odnosno ortopantomograma, snimke se rade svaki radni dan od 8 do 14 sati, uz naravno prethodnu e-uputnicu puštenu od nadležnog liječnika. Snimanje podrazumijeva seriju snimaka koje računalo rekonstruira, omogućujući pregled u sve tri ravnine. Snimke su visoke preciznosti te bitno nižih doza zračenja u odnosu na klasične CT snimke. Pa meni to znači iznimno puno u planiranju oralno-kiruških zahvata u odnosu na te određene strukture koje moramo paziti prilikom operativnih zahvata. U principu ne radimo na slijepo, znači puno preciznije možemo planirati. Osim što CBCT predstavlja sam vrh u radiološkoj dijagnostici odgovarajućeg područja, od velikog je značaja za pacijente Sisačko-moslavačke županije, koji su do sada za tu uslugu morali ići u KBC Rebro ili sami snositi troškove za snimke učinjene kod privatnika. Još jedan je to od primjera kako Opća bolnica Sisak nastavlja držati korak sa suvremenim dostignućima na području struke, ali i promicati nove standarde.
U tijeku je obnova i revitalizacija dvorca Erdedi u Jastrebarskom. Radove je obišao i gradonačelnik Jastrebarskog Zvonimir Novosel u društvu predstavnika izvođača radova. Vrijednost radova je 138 milijuna kuna. Obnova i revitalizacija dvorca Erdedi u Jastrebarskom došla je u fazu vidljivih radova za javnost. Gradilište je obišao i gradonačelnik Jastrebarskog. Radovi teku nešto sporije nego što se očekivalo, ali nije to ni čudno. Mislim, ovo nije gradnja novog objekta, ovdje se radi o sanaciji 500 godina stare kuće i zapravo nije ovo ništa neočekivano, ali evo raduje me da se ipak taj napredak vidi i svakim danom je sve više vidljivo nekih novih dijelova dvorca. Vidjet ćemo na kraju točan obračun vrijednosti obnove dvorca. Ugovoreni iznos je 138 milijuna kuna s PDV-om. Vidite, radovi su u punom tijeku i sada se obnavlja ovaj vanjski dio, znači ovojnica dvorca, vanjski zidovi, prilično zanimljiva faza obnove. Do sad su napravljeni najbitni radovi u ojačanju kompletne konstrukcije. Konstrukcijski dio obnove je zapravo najzahtjevniji. Tu imamo i određenih situacija koje se događaju tijekom obnove, a to je da je dio dijelova dvorca, znači u puno lošem stanju nego što je to prvotno bilo očekivano, tako da će se pristup obnovi u nekim dijelovima čak i mijenjati. Gledano, znači od poda prema krovu, imali smo prvo ojačanje temeljnog tla, znači mlaznjenje tiranim stupnjacima, imali smo ojačanje temeljnog ziđa, dakle temeljno ziđe je ziđe koje se nalazi ispod razine, znači okolnog terena oko dvorca, njega smo znači ojačavali ekspandirajućim smolama, a možda najbitniji dijelovi su znači ojačanje zidova i svodova unutar dvorca. Znači zidani zidovi su se ojačavali i ojačavaju će se znači još ove godine FRC metodom. Dakle, to je metoda ojačanja zidova s vanjske strane mortom i staklenim mrežicama, a dodatno se zid ukručuje znači, sidrima, što je u našem slučaju su to karbonska sidra. A tijekom obilaska mogli su se vidjeti i završni dijelovi ojačavanja konstrukcije, takozvano injektiranje kamenog ziđa s vanjske strane dvorca. Tim injekcijskim smjesama da se ojača nosivost. Od budućih radova najbitnijih koje bi znači, naveo, prvo sada imamo radove u okolišu dvorca. To se odnosi znači, na izvedbu podzemnih kako da kažem, spremnika znači, za zahvate zraka za dizalice topline. Znači, imamo sustav za obnovljive izvore energije i hlađenje i grijanje. I recimo nastavlja se sad konstelacijsko injektiranje znači, manjskog ziđa, a nadamo se uskoro da ćemo i polako početi skidati krov, znači kad se instaliraju dva krana oko dvorca. Sredstva za obnovu dvorca osigurana su dijelom iz europskih fondova, a dio sredstvima grada Jastrebarskog. Sada tražimo i druge izvore financiranja, obzirom da je objekt stradao i u potresu, pokušat ćemo dio radova financirati iz potresne obnove, a onda još do kraja same obnove vidjet ćemo koja će sve raspoloživa sredstva biti na raspolaganju. Kompletan kraj radova na dvorcu očekuje se krajem 2024. godine s mogućim produljenjem na iduću. A jednom kada se obnovi, građane čeka dvorac dvije važne funkcije, a to su interpretacijski centar i glazbena škola, ali i mnogi drugi sadržaji. Grad Novska ove će godine rekonstruirati mrtvačnicu u Starom Grabovcu. To je projekt koji mještani tog naselja dugo traže i sada je napokon došlo vrijeme za njegovu realizaciju. Vrijednost radova na rekonstrukciji postojeće mrtvačnice je nešto veća od 53 tisuće eura, a radovi bi trebali početi sredinom travnja. Grad Novska nastavlja ulagati u mrtvačnice na svom području. Nakon izgradnje nove mrtvačnice u naselju Voćarica te nove mrtvačnice u naselju Brestača, ove godine rekonstruirat će se i dograditi postojeća mrtvačnica u naselju Stari Grabovac. Ovakvim ulaganjem doprinosimo i razvoju, dakle, ali i boljim uvjetima naše javne infrastrukture. Svakom gradu je bitno ulaganje u komunalnu infrastrukturu, a evo mrtvačnice ispadaju pod taj segment, pogotovo kada je riječ dakle uređenja mrtvačnica u našim prigradskim naseljima. Od velikog je značaja za naše stanovnike, ali i onaj doprinos kojim zapravo ovakvim ulaganjima dajemo u onim posljednjim trenucima
najtežim za obitelji kada se opraštaju od svojih najmilijih. Objekti u kojima borave obitelji za vrijeme posljednjeg ispraćaja moraju biti adekvatno opremljeni, pristojni i uredni. Stoga će ulaganje u mrtvačnicu u Starom Grabovcu pridonijeti boljim uvjetima u takvoj vrsti javne infrastrukture, dodala je gradonačelnica. Posao na rekonstrukciji mrtvačnice u Starom Grabovcu dobila je građevinska tvrtka iz Garešničkog Bretovca, koja se već 10 godina bavi građevinskim poslovima. Ovo je bilo nešto onako za nas nešto novo. Prvi put smo se javili na ovakav natječaj, prvi put smo se javili ovako na području grada Novske i odmah prvi pa uspješan. Nadam se da ćemo tako isto i završiti taj posao brzo, kvalitetno. Tražimo ovo građane i mještane Grabovca malo razumijevanja, bit će tamo i gužve, bit će tamo malo i krša i smeća, ali mi ćemo dati sve od sebe da to odradimo u što kraćem roku i da to ne bude nikakvih problema. Gradonačelnica Novske Marija Kušmiš s izabranim izvođačem radova, kojeg je predstavljao direktor izabrane tvrtke Darko Lovrić, potpisala je ugovor o izvođenju radova na rekonstrukciji mrtvačnice. Čestitam još jednom na potpisanom ugovoru. Nadam se brzoj realizaciji. Investicija nije velika, dakle radi se o dogradnji i opremanju mrtvačnice u Starom Grabovcu. Vrijednost ugovora je 53 000 eura sa PDV-om. Projekt je sufinanciran sredstvima Agencije za plaćanja u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju iz tipa operacije 741, koji se provodi preko lokalnih razvojnih strategija odobrenih lagova unutar podmjere 19.2. Početak radova na rekonstrukciji mrtvačnice u Starom Grabovcu očekuje se sredinom travnja. U nastavku slijedi pregled kratkih vijesti, a počinjemo s pozitivnim novostima iz sfere stambenog zbrinjavanja mladih obitelji. I ove će godine općina Veliki Grđevac pomoći mladim obiteljima u rješavanju stambenog pitanja. Naime, raspisan je javni poziv putem kojeg mlade obitelji mogu doći do sredstava za kupnju i rekonstrukciju stambenog objekta, kupnju građevinskog zemljišta ili za gradnju obiteljske kuće. Javni poziv otvoren je do 30. studenog, odnosno do iskorištenja planiranih proračunskih sredstava. Odbor za dodjelu javnih priznanja Sisačko-moslavačke županije raspisao je javni natječaj za podnošenje prijedloga za dodjelu županijskih javnih priznanja u 2023. Javna priznanja dodjeljuju se kao proglašenje počasnim građaninom Sisačko-moslavačke županije i nagrada Sisačko-moslavačke županije. Nagrada se pak dodjeljuje kao nagrada za životno djelo, nagrada za iznimna postignuća u proteklom jednogodišnjem razdoblju te nagrada za doprinos promidžbi i ugledu županije u proteklom jednogodišnjem razdoblju. Prijedlog za dodjelu javnih priznanja mogu podnijeti građani, udruge građana, radna tijela županijske skupštine, županijska upravna tijela, jedinice lokalne samouprave, ustanove, trgovačka društva, strukovna udruženja i druge pravne osobe. Rok za podnošenje prijedloga je 24. travnja. Ovog vikenda, točnije 1. travnja, nakon zimske stanke u Parku prirode Lonjsko polje započinje nova turistička sezona. Kako su izvijestili iste javne ustanove, novu sezonu planirali su započeti obilježavanjem 33. rođendana tog parka prirode i to bogatim zabavnim sadržajima u posjetiteljskom centru Krapje, no zbog najave lošeg vremena taj se dio programa otkazuje. Nova turistička sezona u Parku prirode Lonjsko polje opet će nuditi niz sadržaja, među kojima je plovidba čamcima na solarni pogon, obilazak ornitološkog rezervata Krapje Đol, korištenje pješačkih staza, obilazak novih vidikovaca biomorfnih oblika u Čigoču, Repušnici i Osekovu, te obilazak retencije Lonjskog polja u Mužilovčici. Nova sezona donosi i dva noviteta, novu pješačku stazu u Mužilovčici te mogućnost vožnje turističkim golf autićima u posjetiteljskim centrima Repušnica i Osekovo. Porazni podaci kažu da se godišnje ubije oko 100 milijuna morskih pasa. Biolozi upozoravaju da se radi o količini koja ugrožava sam opstanak te vrste. Stoga projekt Let's Care About Each Other želi ukazati na važnost brige o morskim psima. Više od 420 milijuna godina ove plave grdosije, vladari su mora i oceana, pred njima ponizno bježe sve morske životinje, a najveći prirodni neprijatelj im je
čovjek. Svake se godine širom svijeta ulovi više od 100 milijuna morskih pasa zbog goleme potražnje za njihovim perajama. Ironično je da peraje koje se koriste u juhama nimalo ne doprinose okusu ni hranjivosti riblje juhe, a ne posjeduju ni ljekovita svojstva. Taj sastojak samo je statusni simbol. Definitivno glavni problem istrbljenja morskih pasa je neregulirani ribolov. Većina ribolova koji se dešava u Mediteranu je zapravo neselektivan, lovi sve živo i samim time, pošto oni nisu u mogućnosti se oduprijeti bilo kakvoj vrsti ribolova, jer nisu na takav način napravljene s obzirom sa vrhu hranidbenog lanca. Nažalost, to ima na njih drastične posljedice, tako da za većinu vrsta morskih pasa, posebice recimo ovi koji su u Mediteranu, smatramo da je u zadnjih 20-30 godina nestalo 80 do 90% njihove populacije. Osim nekontroliranog izlova, veliki problem predstavlja i plastika. Njezina količina u morima i oceanima je velika, a primjer tome su i naslage plastike ispod Havaja u Tihom oceanu, koji čine jedan veliki otok. To je smeće koje struje, valovi, vjetrovi nanašaju na jedno mjesto i ne bi bio to veliki problem da taj otok nije velik kao tri površine Francuske. Znači 1,5 kvadratnih kilometara smeća, plastike, ribarskih mreža, katrana, stiropora i svega ostalog što ljudi nemilice bacaju bez ikakve brige za našu prirodu. Stoga briga pojedinaca o okolišu je iznimno važna, a važno je i da velike kompanije brinu o zaštiti našeg planeta. U sklopu ove kampanje mi smo nekako bila ideja da zvanično potpišemo rezoluciju, ali smo to sad samo naglasili, znači obavezujemo se da ćemo iz svih pakiranja White Sharka do kraja godine izbaciti plastiku. Mi želimo na taj način, znači, poslati poruku svima, a posebno znači klincima koji su naši glavni, da tako kažem, korisnici naših proizvoda, im želimo poručiti još u toj dobi da jednostavno počnu razmišljati na taj način, znači da je briga za okoliš nešto što je jako, jako bitno. Priroda oko nas je bioraznolika. Nestajanjem jedne vrste poremetit će se čitav ekosustav. U našem Jadranu prema istraživanjima boravi oko 60 vrsta morskih pasa i raža, a njihova ugroženost je na visokih 70%. Tužan je podatak da u posljednjih 50 godina iz Jadrana je u potpunosti nestalo tri vrste. Stoga briga o okolišu i svim živim bićima važan je čimbenik za očuvanje našeg planeta. Svoja je vrata ljubiteljima kazališta otvorio jubilarni 20. Bok festival. Riječ je o već kultnim bjelovarskim odjecima kazališta koji će već tradicionalno započeti kazališnim predstavama za najmlađe. Priča Slavena Rajkovića. Predstavom Ne može, bum teatra započeli su jubilarni već 20. Bjelovarski odjeci kazališta. Za razliku od prethodnih, festival ove godine organizira Centar za cjeloživotno učenje i kulturu Bjelovar. A predstave za najmlađe mogu se pogledati u Domu kulture i Bjelovarskom kazalištu. Najbolje je kad vidite reakciju publike, a kada je to djeca, onda je to nešto što je najiskrenije. Ako se oni zabavili, ako su doživjeli nekakvo kazališno iskustvo, mi smo zadovoljni, tako da za sve su stvarno reakcije super. Ali i odrasli isto znaju guštati, jer trudili smo se da i odrasli koji dovedu djecu mogu zapravo uživati u predstavi i zabaviti se, tako da ima fora i za odrasle. Eto, tako da i oni guštaju. Super reagiraju zapravo i mlađi i stariji, i ovo što je Roko zapravo bio spomenuo, i odrasli odlično reagiraju, jer baš ima super dijelova i za odrasle. A za klince nekako, ne znam, meni uvijek gušt raditi predstave za djecu, jer oni su stvarno, to uvijek svi govore, jako iskrena publika. I stvarno od njih, oni ćete vam iskreno dati reakciju. Ako se njima svidjelo, to ćete vidjeti, ako im se nije svidjelo, isto ćete vidjeti. A mislim da je važno da djeca idu u kazalište, da ih se odgaja tako i mogu puno i naučiti i mi od njih možemo puno naučiti, tako da mislim da je ova predstava stvarno nudi puno toga. U tjedan dana trajanja Malog Boka posjetitelji će moći pogledati 6 predstava u 14 izvedbi. Kazališta koja nam dolaze u goste su Bjelovarsko, naravno Bjelovarsko kazalište, naše domaće s jednom premijerom, zatim je tu umjetnička organizacija Šuma, također iz Bjelovara, plesna predstava, zatim su tu naši već dugogodišnji gosti, kazališna družina Pinklec iz Čakovca, te dječje kazalište Branka Mihaljevića iz Osijeka i gradsko kazalište Joza Ivakić iz Vinkovaca. Vidimo da je
Dom kulture ispunjen sa našim predškolarcima i školarcima, upravo su njima namijenjene 6 predstava za vrijeme trajanja Malog Bog festivala, jer želimo odgajati mladu publiku, želimo od djecu da se uče od najranije dobi, dakle najmlađe dobi, kako to biti dobra kazališna publika, a u Bjelovaru imamo zaista jedno prekrasno kazališno zdanje u centru grada. A nakon Malog Boka stiže i onaj veliki. Službeno otvorenje održat će se 28. travnja. Došli smo do kraja vijesti i hvala što ste nas pratili i večeras. Podsjećamo da sve aktualnosti pratite i na našoj službenoj Facebook stranici. Želim vam ugodan ostatak večeri.